vrijeme kad su mnogi napuštali Hrvatsku, ovi ljudi su, često revoltirani pasivnošću svojih zemalja, došli u pomoć. Od nekoliko stotina stranih branitelja više od 60 ih je poginulo, a više od 80 ranjeno. Danas samo žele da se njih i njihovih poginulih kolega ponekad sjetimo. Na televiziji u Englesku sve je bilo jasno ko je kriv i ko je bilo žrtva. Gledali smo, vlast nije radio ništa, niko nije pomogao Hrvatskoj, onda to je bilo, ja sam odlučio da sam da će ići i pomaže kako želim, kako mogu. Moja država Nizozemska ništa nije učinio za hrvatski narod i ja nisam mogao sjesti na trosjed doma, gledati televiziju što se ovdje događa. Ipak sam bio nizozemski vojnik i smatrao sam da mogu nešto doprinijeti tu za slobodu hrvatskih naroda. Udruga stranih dragovoljaca Domovinskog rata napokon je službeno osnovana prije samo mjesec dana. Preko interneta pokušavaju okupiti sve dragovoljce koji danas žive širom svijeta. Sjedište im je u Vinkovcima gdje bi voljeli postaviti spomenik svojim poginulim suborcima. Ovo je prvi put u 17 godina da smo dobili malo priznanja za ono što smo učinili. Ne želimo da nas ljudi zaborave, to je sve. Ne tražimo mirovinu, ne tražimo novac, ne tražimo ništa. Samo želimo ne biti obrisani iz hrvatske povijesti.